Ne znam kako vama, meni se čini da je ova sa Santorinija bila u zaleđu, ali dobro, to ćemo nekom drugom prilikom. Ja sam zato odabrao neke drugačije tehnike u kojima se ne treba baš previše zabrinjavati, neki kažu sekirati. Zato sam doveo iz Australije dvoje ljudi, onako, da dođu kad su već u prolasku, zašto ne. To je inače dvoje ljudi koji su zaljubljeni, pa jedno kratko vrijeme, ali tako, gospodine Damire? Dosta kratko, 30 godina i nešto. Gospođo Vesna, 30 godina u ljubavi sa majstorom Tai Chia i Qigonga, je li to nešto opasno? Proletjelo je u sekundi, ja bih još 30. Tako se ljubav oznamljuje u Bogovićevoj kod nas kod Suncov 6. Gospodine, tenodi 80-ih ste zgibali u Australiju, dolje ispod gdje je sve naopačke, opet nekako dobro. I gdje ste stekli znanje o Tai Chiu i Qigongu? Ovdje u Zagrebu najprije. Tu sam počeo, a usavršavao sam se u Sidney u Australiji. Neki će uvijek u šali reći Tai Chi i neke druge pjevačice, međutim to je jedan zanimljiv pristup kojim skoro milijarda ljudi uživa u tome što radi i nekako pronalazi mir i ravnotežu. Da, treba razlikovati između Tai Chia i Tai Chi Chuana. Tai Chi je princip, ideja, koncept, turbo ideja. Znači, Tai Chi je sve ili svemir koji sadržava sve i u kojem se sve održava. A dok je Tai Chi Chuan ova naša vježba koja se bazira na principima Tai Chia. A što je onda Qigong? A Qigong znači energetska vještina. I ovaj Tai Chi, ovaj Chi u Tai Chiu nema veze sa Qigongom, to je nešto drugo. Znači Tai Chi znači najveći supreme law, znači zakon koji upravlja svima, znači našim zdravljem, našim osjećajima, našim razmišljanjem. Kako vas lijepo Vesna gleda cijelo to vrijeme. Vi se niste bacili u Tai Chi, nego malo više u umjetnost, ako se ne varam. Umjetnost i arheologiju. Kao arheologinja, arheološku umjetnost ili predaboriđansku pećinsku umjetnost u Australiji, koju su kreirali visoko civilizirana rasa Abrađana, ja sam ih nazvala Abrađani, i koji su tematika koju istražujemo, kojom se bavimo u Modrogorje Dream Race projektu, uz par odabranih, izuzetno inspiriranih umjetnika. Jedna od naših glavnih umjetnica je Gina Sinozić. I sada po prvi put Gina Sinozić, jedna od najcijenjenijih australskih slikarica, porijeklom iz Istre, australsko-hrvatskih slikarica, po prvi put se predstavlja u Hrvatskoj i u Europi svojim opusom kreiranim za naš Modrogorje Dream Race projekt pod naslovom Puni krug, vraćanje duše sebi. Vide naši gledatelji i plakat kako izgleda u prirodnoj veličini. Sad ste spomenuli Modrogorje, ja sam mislio da ste vi planinarka zbog toga. Što je Modrogorje? Da, imali smo galeriju u Blue Mountains, u prijevodu smo onda stvorili tu Modrogorje i povezali u jednu riječ kao povezivanje dviju kultura, dviju kontinenata, dviju načina razmišljanja i prenijeli zapravo, sad je online galerija i ovo je ujedno i najava online galerije koja će u ove jeseni prirediti puno iznenađenja, ali prvo iznenađenje u Hrvatskoj je Ginina izložba koja se otvara sljedeći tjedan u Rijeci, 12. lipnja u suradnji sa Pomorsko-povijesnim muzejem u Guvernerovoj palači. Otvorenje je 12. lipnja u 7 navečer. Svi su pozvani. Dobro nam došli. A nakon toga, 23. srpnja, ista izložba ide u Pulu u suradnji između Modrogorje Dream Race projekta i Matiz, odnosno Matice iseljenika i Matiz galerije u neposrednoj blizini arene i jasno, svi nam dobrodošli. Eto, čuli smo ove dvije najave, čuli smo i spoj tog Modrogorja te Australije. Hoćemo li mi osjetiti sad dozu spoja? Je li se u tom Tai Chiu spoju yin i yang? Jer u Tai Chiu se spaja yin i yang, a yin to je to je duhovnost, dok je yang materijalnost. A sve ide preko mentalnosti. Znači, Tai Chi uspostavlja ispravne odnose između tijela, uma i duha, odnosno duše. Znači, najprije postaje kontrola tijela, a tijelo instrument duše. U drugom dijelu postaje instrument duše, a duša kontrola. Gospodin Damir, meni to zvuči kao savršena stvar za novinare koji žive stresan život, pa molim da predstavimo na brzinu naše vježbače i da krenemo s vježbom. Oni su vaši dugogodišnji prijatelji? Prijatelji, da, jesu sigurno. Ja vas molim da mi malo pomognete i pokažete kako se to radi. Ajmo sada, nam se da neću oslijediti nikog.